Da, Križevci su definitivno po svemu viđenom drugi turnir u Hrvatskoj, iza kutije šibica. S tom konstatacijom smo ljubovali svo ovo vrijeme druženja, no subotnja večer i završna priča 11. po redu malo nogometnog nametanja bila je točka na i, šlag na jednu prekrasnu športsku priču. Borba za treće mjesto i za naslov prvaka, no organizator se pobrinuo da ova spektakularna večer bude garnirana s dodjelom najboljim i najzaslužnijim športašima i djelatnicima grada Križevaca za 2009. Titulu prvaka, moramo to reći na početku, pokal pobjednika turnira odnijela ekipa Groš sportske igre mladih, sastav braće Morina, Švigira. Pobjedom na Wellness Latinom, predvođenu slovenskim igračem Simeunovićem 1-0. Krenimo dakle redom. Uoči utakmice za treće mjesto proglašeni su najuspješniji sportaši i sastavi za 2009. Tamara Drokan iz Konjičkog akademskog kluba Križevci podnijela je titulu najbolje sportašice sa invaliditetom. Najbolja ženska ekipa je ženski atletski klub Križevci. U muškoj konkurenciji laureati su članovi moto kluba Križevci. Najbolja sportašica grada je daleko poznata Klara Katavić, članica Shito Judo karate kluba Križevci. Dok je najjači dečko, sportaš grada za 2009. Daniel Miklečić iz body fitness kluba Fit. Križevci ne zaboravljaju svoje najzaslužnije športske članove, djelatnike. Tako su odredili da je najbolji trener Antun Bednajić, a Zvonko Majstorović je proglašen najzaslužnijim djelatnikom grada. Oba dvojica su lavovske poslove odradili za križevački nogomet. I konačno idemo na teren. Najprije u borbi za treće mjesto na parket na Megdan izašli su sastavi Plamen 1 i Kafe bar Venus. Kada kažemo da su Grdović i društvo iz Plamena slavili sa 10-1, priči je kraj. Najzanimljiviji trenutak dvoboja bio je pogodak Daniela Novaka posljednjim sekundama utakmice, koji mu je donio titulu najboljeg strijelca. I konačno finale. Prepuna dvorana. Ambijent. Zaista dugo to nismo vidjeli. Navijanje, bodrenje sa svih strana. Braća Morina, Dervišavić, Groš s jedne strane, s druge strane Simeunović i njegovi mladci kod Wellness Latina. Tvrda borbena utakmica, dosta grubosti u pojedinim dijelovima. Jasno je od početka bilo da će nijansi odlučivati. I tako je bilo. Iskusni lisac Edin Dervišagić je jednom lukavštinom riješio susret. Groš sportske igre mladih je 1-0 pobjedio Wellness Latino i uzeo 50.000 kuna koliko je bila nagrada za prvo mjesto. Pa je, bila je mislim jako kvalitetna utakmica, zanimljiva sve gledatelje. Svi su ovdje mogli uživati na ovom stvarno jednom dobrom malom nogometu. Posebno je nama ovo značajna utakmica, u stvari teška nam je bila iz razloga zato što je nama ovo treća utakmica. Igrali smo četvrtfinale, polufinale i finale. I mislim da treba čestitati svim dečkima u mojoj momčadi. Uspjeli smo da cijeli dan u sve tri utakmice uopće ne primiti pogodak. Najbolji igrač turnira je Korab Morina iz Groša. Najbolji vratar, njegov suigrač Mario Švigir. Pa poslije one kutije što je malo mrlja ostala, jer je Jukić stvarno fenomenalno branio, a dali su meni, ne znam koji kriterij, na koji način, nije mi jasno, ali evo, ja mislim da sam tu ipak dokazao da sam bio najbolji od četvrtfinala, 0 golova. A najbolji strijac, kao što smo rekli, Daniel Novak iz Plamena. Nažalost, ovaj put nismo uspjeli osvojiti turnir, bili smo nažalost treći, ali neka satisfakcija, znači ta osnovna nagrada za najbolji strijac. Mada bi mi bilo draže da smo osvojili prvo mjesto, a da ja nisam bio možda najbolji strijelac. Idemo malo s organizatorom. Nasmiješen brk Josipa Šikića i zadovoljan pogled gradonačelnika Branka Hrga sve je rekao. Turnir je ovu godinu definitivno otišao na razinu kada više ništa neće biti kao prije. Pa mislim da ste sami vidjeli da u jednoj prekrasnoj atmosferi se odigrao ovo finale. Prekrasna igra, suđenje u redu, publika vrhunska, navijali su i sa jednoj i drugoj ekipu, navijali su za dobar nogomet. Evo, još uvijek su na neki način nam emocije prenabite da bi mogli sagledati sve ono što je turnir ove godine donio, ali mislim da smo posao dobro obavili. Gradonačelniče, turnir je 11. završio. Vaš komentar? Pa ja mislim da je publika dala svoj komentar, a publike je bilo jako puno. Igrači evo odlaze, svi nasmijanih lica i oni koji su izgubili, oni koji su pobijedili. Jedan pravi turnir, vjerujem da su svi bili zadovoljni, ja sam jako zadovoljan. Možda ono što je za reći da u stvari je na ove godine to bilo stvarno nešto malo drugačije.
da je ovdje stvarno se slilo ono najbolje u malom nogometu što vjerojatno u Hrvatskoj ovog trenutka postoji, pa eto i malo izvan Hrvatske, i kako onda ne bi čovjek bio zadovoljan time. Evo, i vaša televizija Z1 je napravila za naš turnir najviše što je moguće, to je taj najveći korak, čini mi se, ta jedna popularizacija, jer sport bez publike kao da ga i nema. Mislim da ćemo u stvari ovo što se ove godine radilo sa ovim vašim prilozima, da će donijeti rezultate na godinu, da će biti još više ekipa, još boljeg nogometa, a publike neće više moći stati jer je dvorana takova kakova je. Danas je ovdje bilo negdje oko 1700 ljudi u dvorani koja prima oko 1500 na finalu. I na samom kraju, no ne i manje bitno. Svaki izlet naše ekipe Sporta nedjeljom na jedan od terena urodi uvijek nekim dobrim poslovnim plodom. Tražimo, ne skrivamo naše dopisnike. Traženi smo, svi hoće biti u eteru, a nas ipak nema u tolikom broju da sve želje možemo ispuniti. Stoga smo krenuli u dragocjeno regrutiranje naših dopisnika. Nećemo i nabrajati sve koje smo do sada odradili, ali u Križevcima smo prepoznali na prvu talent dotične gospođice Milene. Sjećate se, rekla je, dajte mi pravu priliku ljudi, dajte mikrofon u ruke, ja ću pozvati ljude i bit će puna dvorana u finalu. Ovako, pozivam sve, ali sve dame, mlađe, starije, slobodne, zauzete, da dođu pogledati utakmice, atmosfera je super. Da, da, hvala kolegice, stručni ocjenjivački sud, Lačinović, leteći reporter, Elvis, odnosno Laris, odnosno, bože, Loris, reče na kraju da. Šala mala na kraju, domaćin se zaista potrudio da sve štima i sve je bilo prelijepo. Samo jedno u ime sportaša, ovako javnim putem. Gospodo iz Križevaca, hvala i naravno, vidimo se do godine.